protiv Borca je bila jedna al pari utakmica gdje nismo možda bili toliko opasni. U Kaknju smo imali utakmicu gdje je bila utakmica jednosmjeran saobraćaj, ali jedan sam promet, gdje je protivnički golman bio proglašen igračem kola i dobio ocjenu 10. Jel? Koliko nismo bili miljenici sreće protiv Mladosti Doba i Kaknja, danas možemo reći da smo bili malo i miljenici sreće. U prvom poluvremenu Zrinski imao dvije izrazite prilike koje nije iskoristio. Imali smo i mi u prvom poluvremenu, još tri. Tako da, evo, momke je nagradilo ovaj trud. Sav. Ja mogu da govorim samo o razlogu koji sam ja tu ovih 21 dan. Momke je nagradilo ovo, da vjeruju, da mogu, da... I danas, kada ste pošteni do lopte, onda vam to lopta vrati. Danas protiv odličnog tima Zrinski, koji po meni možda je još uvijek, bez obzira na današnji poraz, još uvijek glavni favorit i po struci, po kolegi Vukasu i po samom, kako mi volimo reći, rosteru igrača, koji je još uvijek glavni favorit za osvajanje krune. Zato toliko ova pobjeda danas više znači nama, na samopouzdanju, na psihološkoj pripremi i kako smo rekli, mi jednostavno smo u takvoj nezavidnoj situaciji što se tiče samog bodovnog salda. Imamo 6 boda i moramo svaku utakmicu ići na pobjedu, nama ne riješeno, ne znači ništa. Tako smo si danas postavili, htjeli smo napadati. Međutim, jedno je želja, a drugo je koliko je vam protivnik to dozvoli. Danas smo možda bili i miljenici sreće i sav ovaj trud se isplatio. I pogotovo mi je drago zbog naših navijača u Ljubljeviku i pogotovo još najviše, pa da ne misli ko da se dodvoravam, drago mi je zbog našeg predsjednika, gospodina Borisa Stanišića, koji ogromna svoja privatna sredstva investira u ovaj fudbal ovdje u regiji, u Semberiji, jel? I evo, u pobjedu očekujem da će moji igrači pokloniti njemu, jel? Koji nije bacio ono što se kaže pušku kukuruz. Vjeruje da mi to možemo bolje i ovo, evo, danas ja posvećujem, znači, navijačima i nadam se moji igrači našem predsjedniku, koji nema puno takvih ljudi i daj Bože da je čim više u fudbalu, općenito u regiji, ne samo u na teritoriji Bosne i Hercegovine.